Pozdrav i dobrodošli na moj kanal. Ja ću danas praviti jedan suhi kolač sa malinama. Zato će vam biti potrebno 200 ml ulja, zatim 200 ml mlijeka, 200 g šećera, zatim 2 pakovanja vanilinog šećera, četvero jaja i sve to dobro umutiti. Kada ste sve ovo fino umutili, uzmite 400 g brašna i u to dodajte jedno pakovanje praška za pecivo. Zatim to postepeno dodajte u smjesu i lagano mutite. Sada uzmite kalup u kojem ćete peći kolač, to može biti i obična tepsija, ali nemojte da bude puno velika jer će vam kolač biti previše tanak. Ja sam uzela ovaj kalup za turte. Premažite kalup maslacem ili margarinom, zatim pospite brašnom da vam se kolač ne bi zalijepio. Sada istresite malo više od polovine smjesi. I ja sam ovdje dodala 100 g zaleđenih malina. Vi možete i svježe, možete dodavati i borovnice ili neko drugo voće. Također možete staviti i grožđice, bademe ili nešto slično. Ja ću dodati 100 g malina i možete jednu kašiku čokoladnih mrvica. Zatim u preostali dio smjese dodajte jednu kašikicu kakaa. Pecite na 200 stepeni oko 25 do 30 minuta. Provjeravajte čačkalicom da li je pečeno. I naravno, ako vam se ovaj video sviđa, nemojte zaboraviti da se pretplatite na kanal. Hvala puno i prijatno!